Pa zadovoljan sam, imam četvrto najbolje vrijeme. Sljedeća mi je osmina finala, u oko 5 sati me čeka ta trka. Trkom sam zadovoljan kako sam vozio, ali nadam se da će biti još bolje. Konkurencija je jaka, trenutno najbolje vrijeme ima Belorus, Mađar i Rus, ja sam na četvrtom mjestu, tako da i svi smo tu jednaki, blizu smo, tako da već vidim da će biti napeto.